Nevrijeme poharalo dio Hrvatske i ocijeklo jug od ostatka zemlje. Brojna vozila zapela u prometu. Civilna zaštita morala evakuirati pojedince. U popodnevnim satima pušten konvoj automobila prema jugu. Ipak otkazani večerašnji polasci autobusa iz Dubrovnika za Zagreb. Ono što je trenutno obustavljeno jest linije iz Dubrovnika prema Zagrebu. Naime, kad dođemo do onog dijela Hrvatske blizu Svetoga Roka, još uvijek je promet obustavljen, znači ta dionica ceste je zapravo neprohodna. Promet prema ovim bližim nama destinacijama tipa do Splita se odvija onako kako bi se trebao odvijati. U Madridu uhićen Josip Mihajlović koji je 2019. na pločama pucao u vozača taksija. Španjolci objavili snimku uhićenja. Sindikalist Nikša Šutal odgovorio na prozivke Tomislava Tabaka i poručio kako se osim Maru Krisiću obratio i Željku Ragužu. Raguž za DUTV otkrio kako Šutal od njega nije tražio posao za sebe nego veće plaće za sve radnike. Gradonačelnik Mato Franković obećao predstavniku prodavača Gruške place da će 6. travnja preseliti u Gruški park. Prodavači u Lapadu nezadovoljni prodajom, a prodavači ribe u Gružu poručuju. Ja ne znam sad više što reći, kako to objasni. Ovo kada se netko igra, dalje sam tu jedan bagerčić, pa on dođe jutro si u 8 sati došao, pa prebaciva zemlju s jedne strane na drugu, pa dođe neki kamiončić. U stvari, toliko se sporo radi kao da se zafrkava narod, ono, to je ono, zdrav mozak. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Zbog velikog nevremena koje je zahvatilo središnji dio Hrvatske, jug je cestovno bio u potpunosti odsječen od tog dijela države. Pojedina vozila zapela su u prometu, a večernji polasci autobusom iz Dubrovnika za Zagreb unaprijed su otkazani. Ipak u popodnevnim satima pušten je konvoj automobila prema jugu. Situacija u središnjoj Hrvatskoj prilično loša. Od jučer popodne nije bilo niti jednog slobodnog cestovnog pravca iz Dalmacije za unutrašnjost. Danas je u popodnevnim satima ipak krenuo konvoj automobila prema jugu. Kako javljaju iz Hrvatskih autocesta, probijen je tunel Sveti Rok i autocesta će u smjeru Dalmacije ostati otvorena za osobna vozila. Ipak to ne znači da je promet ponovno uspostavljen, već će vozila ići pod policijskom pratnjom i to samo organizirano. A zbog općeg zastoja pojedinci su zbrinuti u najbliže dostupne institucije. Ljude koji su krenuli na put i ostali su zarobljeni na području ceste prema Gračacu su evakuirani, smješteni u dječji vrtić u Obrovcu gdje je osiguran prihvat uz prehranu najnužnije potrepštine što je trebalo i nalaze se i dalje. Imamo ukupno 45 ljudi koji su smješteni u vrtiću. Polasci autobusa iz Dubrovnika za Zagreb su otkazani. Ono što je trenutno obustavljeno jest linije iz Dubrovnika prema Zagrebu. Naime, kad dođemo do onog dijela Hrvatske blizu Svetoga Roka, još uvijek je promet obustavljen, znači ta dionica ceste je zapravo neprohodna. Promet prema ovim bližim nama destinacijama tipa do Splita se odvija onako kako bi se trebao odvijati. Vrijedi napomenuti kako nisu planirani polasci danas u 18 sati, 21 sati, 22 sata. To su one linije koje idu prema Zagrebu, a vrijedi istaknuti da se ona linija koja je krenula sinoć iz Dubrovnika u ovim trenucima vratila u grad. Došli su do Knina, dalje se jednostavno nije moglo, čekalo se sinoć od ne znam, ponoći do jutros, te se svi putnici vraćaju doma. Svi koji su kupili karte za polaske koji su otkazani svoje karte mogu zamijeniti na autobusnom kolodvoru ili dobiti povrat novca. Preporučeno im je da se jave na 020-356-004. Prijevoznici nemaju obvezu javljanja informacije Libertasu koji je kao tvrtka samo odgovoran za kolodvor, no Grljević kaže kako su informacije s terena dobre, da su svi putnici dobrog zdravstvenog stanja. Ono što znamo i u komunikaciji sa putnicima čiji su članovi obitelji u autobusima i oni putnici koji su sami u autobusima, situacija je dobra koliko u ovim okolnostima ona zapravo dobra može biti. Svi su zdravi, nikome nije ništa pozlilo, a do Zagreba se može doći nekad sutra, preko sutra, ovisi o tome kakve su nekome obaveze. Ovakve vremenske prilike rijetka su pojava, pogotovo ovakva obustava svih pravaca cestovnog prometa. A iako je teško procijeniti dokad će sve trajati, o prijevoznicima ovisi hoće li za povezivanje sa sjeverom odabrati neke alternativne pravce preko susjednih zemalja.
a usled loših vremenskih uvjeta iz Državnog hidrometeorološkog zavoda izdali su crveno upozorenje za Velebitski kanal i to zbog mogućih udara vjetra jačine do 150 km na sat. Isto upozorenje na snazi je i sutra, dok je za Istru i Kvarner izdan ono narančasto uz napomenu kako se mogu očekivati olujni udari vjetra. Kakvo vrijeme nas očekuje u danima pred nama donosimo na kraju dnevnika u vremenskoj prognozi. Nastavljamo dalje s vijestima dana. Španjolska policija objavila je snimku uhićenja Hrvata u Madridu kojeg je Europol tražio zbog nasilnih zločina i koji je smatran jednim od najtraženijih europskih bjegunaca. Neslužbeno se doznaje da je riječ o Josipu Mihajloviću iz Zagreba koji se nalazio na Interpolovoj listi, a za njim su tragale i hrvatske vlasti zbog pokušaja ubojstva taksi vozača na Pločama u Dubrovniku sredinom srpnja 2019. Dok gledate snimku uhićenja, podsjetit ćemo vas da je u srpnju 2019. Mihajlović skupa s 25-godišnjim Marijom Barišićem iz Mokošice na Pločama pokušao lišiti života dubrovačkog vozača taksija, nakon čega su obojica pobjegla. Barišić je ipak sredinom studenog 2019. na temelju međunarodne tjeralice uhićen u Neumu u Bosni i Hercegovini, dok je Mihajlović sve donedavno bio u bijegu. Za pokušaj ubojstva dvojicu je Županijski sud u Šibeniku dodijelio po 6 godina zatvora. Jutarnji list donosi kako su ga policajci locirali u istočnoj Španjolskoj nakon što su primili dojavu da je velik dio božićnih blagdana proveo na otoku Imbici, nakon čega se preselio u Barcelonu. Tijekom uhićenja policajci su među njegovim stvarima pronašli lažne osobne iskaznice za koje vjeruju da ih je koristio kako bi pobjegao policiji i izbjegao da ga otkriju. Nemiri u gradskoj tvrtki Čistoća ne jenjavaju. Sindikalni povjerenik Nikša Šutalo danas za DUTV priznaje kako s kolegama iz tvrtke rado popije pivu, a navode jednog od direktora Tomislava Tabaka da je tražio posao, a zauzvrat nudio prestanak svog djelovanja, izričito negira. Pred naše kamere stao je i član nadzornog odbora Čistoće Željko Raguž. I dalje pratimo situaciju u Čistoći. Prvo je sindikalist Nikša Šutalo pred našim kamerama rekao kako je član uprave Tomislav Tabak imao sve preduvjete za krivotvorenje potpisa, te na tu temu poručio kako Tabak zapravo ništa ne radi i pozvao ga na ostavku. Tabak je na sve odgovorio tvrdnjom kako je Šutalo preko pomoćnika direktora Mara Krisića pokušao doći do bolje pozicije u tvrtki u zamjenu za prestanak djelovanja u sindikatu. Krisić je ove Tabakove tvrdnje u vikendu za nama demantirao. Da, ja sam se zaista našao i razgovarao s gospodinom Šutalom. On mene osobno nije na ništa nagovarao. A Nikša Šutalo tvrdi isto, te pojašnjava kakva je priroda bila njegova komunikacija s Krisićem. Ja Mara Krisića znam dugi niz godina, još iz vremena od kad se on mjerao sa mojim susjedom. Mi razgovaramo o svemu, a od kad je on u Čistoći, razgovaramo naročito o svim temama iz Čistoće. A po pitanju moga zapošljavanja na mjestu vozača, ja tu ne vidim ništa loše. Ja sam podnio molbu za taj posao 2018. ponovo 2021. i opet ću ponovo 2024. godine. I ne mislim da tu ima išta loše. Nisam sa Maro Kristićem dogovarao ništa nelegalno, ništa nemoralno. Nije istina da sam rekao da ću prestati sa svojim djelovanjem. Ali nastojim čitavo vrijeme stvoriti neki normalan odnos sa upravom, normalni rad da imamo sa njima, ali oni na to ne pristaju. Komentirao je Šutalo i navode Balda Kovačevića, predsjednika Samostalnog sindikata radnika u komunalnim i srodnim djelatnostima Hrvatske, koji je rekao kako su se pojedini članovi sindikata prodali za bocu pive. Pa to je djelomično istina. Ja pijem pivu okolo sa radnicima Čistoće i to mi je iznimna čast. Mi smo tako društvo, takva ekipa. Također nije mi isto tako strano poći na javni WC i popričati sa čistačicom javnog WC-a. Šutalo je poručio kako se s istim zahtjevom, to jest molbom, obratio i predsjedniku nadzornog odbora Čistoće Srđanu Margaretiću i članu tog tijela Željku Ragužu. Raguž poručio kako je istina da ga je Šutalo zvao, a prepričao je i dio razgovora.
pa kao da njemu i ne znam i ostalim radnicima da jednostavno da im se pomogne oko prava koja treba imati u samoj čistoći. Ja sam rekao da postoje vrlo jasni uloge u svakoj firmi, a to je da uprava upravlja, da nadzorni odbor nadzire i da dok je god tako ja se neću i ne želim miješati u upravu bilo kojeg drugog gradskog poduzeća. Pa ne mogu reći da sam doživio da je nešto posebno tražio, ali zapravo tražio je da na neki način pokušam možda utjecati ili na upravu ili da pokušam razgovarati s njima ili da pokušam nešto, ali ja nikad ne volim takve nekakve individualne istupe. Raguž dodaje kako je Šutalo bio ljubazan i nije bio neugodan, no on je takav potez okarakterizirao kao neuobičajen. No ono što je zanimljivo je to što Tabak tvrdi da je Šutalo na neki način preko Krisića ucjenjivao upravu, dok se po onome što Raguž prepričava iz tog razgovora teško može doći do takvog zaključka. Znači on je tražio povećanje prava radnika, to jest plaća, nije tražio za svoje radno mjesto. Pa da, mogu reći da je zapravo bilo nekako uopćeno, da je tražio više za općenito, za radnike. A Šutalo je u posljednjem istupu rekao i kako bi član uprave trebao brinuti o radnicima i raditi na njihovom sjedinjenju, a ne ih međusobno svađati. Kad će i na koji način doći do epiloga ove prilično zamršene situacije u čistoći predstoji za vidjeti, no čini se kako niti jedna strana od svojih stavova neće odustati. Ni Šutalo od zahtjeva za novo radno mjesto i povećanje plaća radnicima, ni Tabak od namjere da dokaže da Šutalo više šteti nego koristi tvrtki čistoća. U vikendu za nama nikad gora prodaja na Zelenoj placi u Lapadu. Prodavači su s pravom revoltirani i ističu da takvu situaciju ne pamte. Ipak utješne vijesti danas otkriva njihov predstavnik Nikša Cumeljan. Ističe kako mu je gradonačelnik Mato Franković obećao da će se prodavači premjestiti u parku Gružu početkom travnja. Da premještanje placa iz Gruža u Lapad nije dobra ideja, prodavači su odmah znali. Svoje negodovanje ne kriju ni skoro mjesec dana od preseljenja u Lapad. Ja sam danas došla, ovo je sve roba u subote. Ako nema komu živine i nešto drugo, sve baci. To je jedna katastrofa, jednostavno katastrofa. To ne može niko živjeti. Evo ja sam 30 godina najmanje na placi, ali ovo što smo ovdje doživjeli nismo nić. Upravo je subota dan kada na placi bude najviše prodavača, no kupaca i dalje nema u velikom broju. Dokazuju to i ove fotografije snimljene u vikendu za nama. Totalno smo nezadovoljni. Meni je žao, kažem vam da je neko došao pa da vidio šta smo mi mogli i komu možemo prodati. Evo, pogledajte danas. Evo, nema jedan, ja jedna i ni dvoje, nema nikomu. Da imaš regala, nemaš komu regala. To vam je to. Jedino rješenje ogleda se u preseljenju u park Luja Šoletića. Kako kaže predstavnik prodavača Gruške place Nikša Cumeljan, situacija je iz dana u dan sve gora. Poslan je još jedan upit dubrovačkom gradonačelniku Matu Frankoviću kako bi vidjeli može li se što prije preseliti u Gruški park. Odgovor je, kako kaže, stigao vrlo brzo. Ovaj put u njihovu korist. Prodavači iz Gruške place u park Luja Šoletića mogu preseliti 6. travnja. Nositelji sajmjenih dana, znači, bit će naši OPG-ovi koji će biti, znači, zaduženi za sve sanitarne one propise što se odvijaju, a što se tiče tvrtke Sanitat, ona će u skladu svojim mogućnostima postavljati i uklanjati stolove, a čistoća da će, znači, održavati prostor urednim i čistim i za cijelo vrijeme trajanja, znači, odvijanja sajmjenih dana, nazovimo tako, znači, u parku, da će nam biti naplaćena minimalna naknada i da nas neće teretiti za usluge čistoće ni sanitata. Kaže i kako je Franković obećao da će prema njihovim mogućnostima postavljati i uklanjati stolove u parku. I gradonačelnik je izjavio, znači, zakonski ide 90 dana, a dalje da će vidjeti kako će, da će nastojati nekako produžiti. Znači, po zakonu da ne može prvi rok oko trajanja nego 90 dana. Pa onda da će vidjeti kako će gledati da se to produživa sve dok se placa ne rekonstruira, a placa u Lapadu tad će isto ostati, ko želi ostati, a ovi OPG-ovci koji žele u park, znači, mogu ići u park. Ovakav dogovor smatra velikim uspjehom ne samo za prodavače, već i kupce, kojih će, kako smatra, u Gruškom parku biti puno više nego u Lapadu. Ne žale se samo prodavači u Lapadu, već i prodavači ribe u Gružu. Jedan od njih sasvim otvoreno priznaje kako im je promet pao za čak 80%. Slijedi izvještaj. Nakon što je otišla Zelena placa, posao je pao oko 80%.
Znači, nešto se proda petkom, nešto malo subotom, koja je također loša, ali pored toga što je pao posao i što se sve dogodilo, kako se je dogodilo, nije se prihvatila niti jedan apel od ljudi da se to malo u parku napravi nekakva prodaja, nekakav način da se zadovolju i prodavači i kupci koji su navikli dolaziti u Gružu. Sporost izgradnje ove nove, te tržnice velebne, je zaprepašćujuća. To, ono, ja ne znam sad više što reći, kako to objasni. Ovo kada se netko igra, dali smo tu jedan bagerčić, pa on dođe jutro si u 8 sati, došao, pa prebaciva zemlju s jedne strane na drugu, pa dođe neki kamiončić. U stvari, toliko se sporo radi kao da se zafrkava narod, ono, to jest ono, zdrav mozak. Ipak je prije bilo tu sve, i voće, i povrće, na tamo na ovoj pijaci, ovdje je riba. Evo, sad gledam, nema niti jedne ribe, doduše bilo juče jako more, niko nije vjerojatno išao na ribanje, ali grubo je, grubo je. Nije sad bio lapad na pijaci, govore da ljudi jedva čekaju koji tamo prodavaju da dođu ovdje u park, ovdje sad, da to bude, bilo bi puno, puno bolje. Na selu smo više, tako da rijetko dođemo u grada i normalno sad je problem ići do lapada ili u grad. Da, pa sigurno, onda moramo ići dalje, pogotovo kad ne idemo s autom, nego trebamo autobus, jedan, drugi, treći, tako da problem je. Teško je, zato što treba autobus platiti tamo, vratiti se natrag, ovdje nema ribe, vratiti se ponovo i tako. Verduru ja imam svoju, zato ne idem, a ribe ne znam ribati, i kupuje. S vama smo i u nastavku naših informativnih minuta. Pogledajte što izdvajamo. Nakon što su iz tvrtke Parking Team lijepili letke za plaćanje parkinga, uprava bolnice objavila da se parking od jučer pa do daljnje obavijesti ne treba plaćati. Predsjednik županijskog HSU-a Cvjeto Cvjetković demantirao saborskog zastupnika Nikolu Grmoju na temu visokih saborskih mirovina. Večeras od 20 sati ne propustite novo izdanje sportske emisije Time Out s Davorom Lopinom. Policijski službenici kriminalističke policije Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske dovršili su više mjesečno kriminalističko istraživanje koje je rezultiralo kaznenim prijavljivanjem čak 3 osobe za kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. Više informacija za Dnevnik je otkrila glasnogovornica Andrijana Biskup. Kazneno su prijavljene 3 osobe. Radi se o 2 državljana Republike Hrvatske, 49-godišnjakinji i 58-godišnjaku s područja Metkovića i 29-godišnjem državljaninu Bosne i Hercegovine. Upravo spomenuta ženska osoba osumnjičena je da je po posljednjih 2 mjeseca u čak 30 navrata prodala drogu heroin konzumentima s područja Metkovića, a koju drogu je prethodno kupovala od spomenutog 58-godišnjaka na području Metkovića i spomenutog 29-godišnjaka na području Bosne i Hercegovine, nakon čega bi ga osobno dovela u Metković, odnosno Republiku Hrvatsku, i dalje preprodavala. Svo 3 osumnjičenih su kazneno prijavljeni za kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i promet drogama. Nakon što smo u subotu izvijestili kako su djelatnici tvrtke Parking Team lijepili papirnate obavijesti da će se parking ispred opće bolnice Dubrovnik i dalje naplaćivati, uprava bolnice odlučila je suprotno. Naime, na samom ulazu u bolnicu osvanula je obavijest uprave kako je od nedjelje 26. veljače parking besplatan za korisnike i djelatnike i da će to tako ostati do daljnje obavijesti. Je li parking besplatan ili ne, već danima je jedna od glavnih tema s obzirom na to da se dvije strane ne mogu usuglasiti. Uskoro će biti raspisani natječaj, a do tada svoja vozila prema navodima uprave možete slobodno parkirati bez bojazni da ćete dobiti kaznu. Vruća tema nakon zadnje emisije Točka gledišta su saborske mirovine. Nakon što je saborski zastupnik Nikola Grmoja demantirao predsjednika županijskog HSU-a Cvjeta Cvjetkovića, on mu danas uzvraća udarac. Osjećam se prozvanim vezano za moj komentar
u točki gledišta kad me vaša urednica i voditeljica pitala kolike su mirovine saborskih zastupnika. Kada sam rekao 11.050 kuna. Onda se u tom vašem dnevniku javio i gospodin Nikola Grmoja, ničim prozvan, ne znam zašto uopće komentirao, a što je najgore, komentirao je nešto što bi bilo, kad bi bilo i da li će uopće tako biti. Ovim je riječima predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Dubrovačko-neretvanske županije Cvjeto Cvjetković i danas započeo priču o saborskim mirovinama. Kako kaže, sporno je ono što je rekao saborski zastupnik stranke Most Nikola Grmoja, koji je opovrgnuo njegovu riječ. On i garnitura kojoj pripada sigurno će se potruditi da i dalje zadrže relacije koje sada trenutno vrijede, znači 1:3,5. Znači, njihove mirovine su 3,5 puta veće od prosječne mirovine u Hrvatskoj. Još je nešto krivo rekao, Ustavni sud nije 2013. donio svoju odluku o ukidanju njihovih prava koje su do tada vrijedne, nego 2014. 12.8. Kako bi potkrijepio svoje tvrdnje, Cvjetković je donio izvještaj koji je dostupan na internetskim stranicama mirovinskog osiguranja, u kojem piše iznos saborskih mirovina. Na kraju 12. mjeseca imali smo 684 takve mirovine. Prosječno 11.266,49 kuna. Znači više nego sam ja u emisiji rekao. Od toga 507 ih je 12.073 kune i 96 lipa, a među njima čak imaju i 4 invalidske koje su čak 13.945,91 kunu. Ističe i kako još nitko nije otišao u mirovinu po onim uvjetima koje Grmoja spominje. Smatra i kako su veliku razliku u mirovinama stvorili upravo saborski zastupnici. A budite sigurni, ja vas uvjeravam, da će se oni zasigurno potruditi kad budu išli u mirovinu da imaju ista prava kao što su imali ovi koji su ostvarili ove mirovine o kojima govorim. Jer ovo što je on govorio, to je nešto što mi još nismo vidjeli. Evo, nek pokaže gdje je neko pošao po tim uvjetima. Vi uzmite danas njihove kolike su njihove plaće. Njihove plaće se kreću od 14 do 23 tisuće kuna. Je tako? Evo recimo predstavnik umirovljenika, odnosno predstavnik branitelja Đakić 22 tisuće nešto. I sad vi uzmete tu njegovu plaću i pretvorite u mirovinu pa ćete vidjeti kolika će biti. Ističe i kako država na godišnjoj razini za mirovine zastupnika u Hrvatskom saboru, članove vlade, suce Ustavnog suda i glavnog državnog revizora izdvaja više od 92 milijuna kuna. Vrijeme je za sportske minute dnevnika. Poštovani gledatelji, dobran večer. Sjajne vijesti za početak 2023. stigle su iz veslačkog kluba Neptun. Na otvorenom prvenstvu Hrvatske u ergometrima, koji organizira veslački klub Jadran iz Rijeke, u suradnji s Hrvatskim veslačkim savezom, članovi Dubrovačkog kluba ostvarili su odlične rezultate. Pero Mojaš i Maro Storeli su veteranski prvaci Hrvatske, dok je Srđan Matijašević osvojio treće mjesto. I ono što je posebno istaknuo je prije svega nastup naših mlađih. Vito Šutalo u kategoriji juniora B između 60 čak takmičara, izvrsno drugo vrijeme, srebrna medalja. Odlično vrijeme je izveslao i Maro Lasić koji je bio ukupno 15. A Ivan Ban je, iako juniora, nastupao za lake senjore da vidimo zbog državnog prvenstva gdje je. I tu je izveslao odlično peto mjesto. Posebno mi naravno pohvalio veterane koji su uvijek aktivni u klubu, tako da je evo Maro Storeli u svojoj kategoriji uzeo zlatnu medalju, Pero Mojaš također zlatnu medalju u svojoj kategoriji, Srđan Matijašić ima izuzetno jaku konkurenciju i odlična brončana medalja. A na kraju smo zaveslali i ovu štafetu, vrlo atraktivnu disciplinu gdje su i braća Sinković čak nastupala. Evo, kako nam je falio četvrti veteran, zamolili su moju malenkost. Mislim da sam dobro im pomogao, uskočio, tako da smo tu bili ukupno četvrti, ali kao u džudu na ergometrima se brončana medalja dijeli za treće i četvrto mjesto.
Više o uspjehu Neptunaša pogledajte u sportskoj emisiji Time Out od 20 sati, kada će gostovati veteranski prvak Hrvatske Pero Mojaš i Srđan Matijašević, osvajač trećeg mjesta. A drugu pobjedu ove sezone ostvarili su malonogometaši Omble, koji su u 17. kolu druge lige Jug nadigrali Pakoštane s čak 8-1. Nakon ovog uspjeha, Ombla više nije fenjeraš lige, to je mjesto sad preuzeo Genius, koji je poražen od Mejaša 5-4. Pa mislim da je s početka bila stvarno teška utakmica, gosti su poveli odmah u prvoj minuti 1-0, ali ipak smo bili skoro u punom sastavu i nametnuli smo svoj ritam kroz svih 40 minuta. Okrenuli smo na poluvremenu na 2-1, bilo je tu prilika i za 2-2, mogli smo mi poći na 3-1, tako je bilo na poluvremenu. U nastavku prvih 5-6 minuta zabili smo ta 3-4 pogotka i mislim na kraju s visokih 8-1 zasluženo pobjedili. Sad slijede gostovanje u Splitu s Bačvicama i drugo za 2 tjedna s Murterom. Mislim, Bačvice ipak su malo, vam reći, lošija ekipa. S njima se nadamo da možemo uzeti 3 boda, iako su oni na ljestvici 3-4 mjesta poviše nas. A onda je za 3 tjedna isto najvažnija utakmica sa Geniusom, koji ima isto bodova kao i mi. Pa mislim da ćemo osvojiti to 11. mjesto i ostati u ligi. Nakon debakla protiv Mladosti u posljednjem kolu regionalne lige, pred vaterpolistima Jug Adriatico Osiguranja je novi ispit, ovaj put u Ligi prvaka. Utorak će na bazenu Gružu ugostiti mađarski OSC, a uoči vrlo važne utakmice, evo očekivanja sportskog direktora Dubrovačkog kluba. Naravno da je teško prognozirati i reći u kakvoj smo formi poslije ove zadnje utakmice s Mladosti, gdje smo stvarno, kako bi se izrazio, zasluženo smo izgubili, ali na jedan nedopustiv način. Dakle, sad je, sutra je novi dan, nova utakmica sa OSE-om, utakmica Europe koja nam jako puno znači. Ja sam već jedan put davno rekao da mi imamo još, ovo je sad 9. kolo, ima se skupa 14 kola i do samog kraja će se odlučivati da li ćemo biti putnici za završni turnir ili ne. Sa OSE-om smo, rekao bi, dobro ili vrlo dobro odigrali u Budimpešti, gdje smo izborili neriješen rezultat, ali to se pokazalo. OSE je puno ozbiljnija momčad, bez da ikoga uvrijedimo, od jedne Mladosti, i gdje će trebati pokazati puno više znanja, želje i volje za pobjedom i na našem prilištu Gružu izbori pobjede. To je sada imperativ i igrači se moraju nositi s tim. Uspješne su bile odbojkašice Dubrovnika, koje su u Zagrebu protiv Mladosti slavile 3-0, te na taj način stigle do treće pobjede ove sezone. Više o toj temi možete pogledati također u sportskoj emisiji Time Out od 20 sati. Do tada, poštovani gledatelji, lijep pozdrav! Prašnjosti pretežno oblačno, na Jadranu promjenjivo sa sunčanim razdobljima, u Gorju malo snijega, a u Dalmaciji mjestimice kiša. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, na Jadranu umjerena jaka bura podnove Lebita na udare i olujna. Minimalna temperatura od -4 do 1, na Jadranu većinom između 3 i 9 celzijevi stupnjeva, najviša dnevna uglavnom između -1 i 5, na Jadranu od 7, na sjeveru do 15 celzijevi stupnjeva na jugu. Na jugu Hrvatske povremeno kiša, moguće i obliku pljuskova, ali barem kraća sunčana razdoblja. Većinom umjereno jugo u okretanju na istočnjak i buru uz umjereno valovito more. Najviša temperatura od 10 do 14 celzijevih stupnjeva, ujutro od 5 do 10.
Jutro u gradu oblačno, sjeverni vjetar i temperaturu zraka od 8 celzijevih stupnjeva. Vjetar će okretati na istočnjak koji će donijeti pokoju zraku sunca. Dnevne temperature zraka od 13 do čak 17 celzijevih stupnjeva, noć oblačno uz jačanje istočnjaka i temperaturu zraka do 12 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu nastavku tjedna promjenjivo oblačno, kiša još povremeno na jugu, a u srijedu i drugdje. Bura će biti umjerena do jaka, a na južnom Jadranu puhaće istočnjak i jugo. Temperatura zraka također u blagom porastu. U unutrašnjosti i dijelu sjevernog Jadrana će se najdulje zadržati niska naoblaka i vjetar pojačan osjet hladnoće. Tamo će i dalje kroničnim srčanim i bolesnicima od ostalih krvožilnih bolesti te reumatičarima biti najteže, a i meteoropati će biti slabijeg raspoloženja i koncentracije nego drugdje. U najmanje niske oblake poboljšat će se raspoloženje i koncentracija kod meteoropata na većem dijelu Jadrana. Ostanite uz naš program i u nastavku. Večeras od 20 sati ne propustite sportsku emisiju Time Out s Davorom Lopinom. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav!